Kožna odjeća već odavno nije rezervirana samo za posebne stilove odijevanja. Ona je danas odjevni predmet kojeg bi svaka osoba trebala imati u ormaru. Kožna jakna ili kožni kaput vječni su klasik i jedan od onih odjevnih predmeta u koji se odmah svi zaljube. Popularnost kožne jakne počinje još 50. godina prošlog stoljeća zbog filmske i glazbene industrije. Naime, kožnu jaknu nosili su mnogi poznati, poput Michael Jacksona, Freddija Mercuryja. Toma Cruisa vidjeli smo u pilotskoj kožnoj jakni koja pristaje skoro na sve odjevne kombinacije. Tu su i rockerske i grunge kožne jakne koje su nosili Marlon Brando i James Dean. Kožna jakna nosi se uz apsolutno sve komade i stilove, prkosi svim modnim trendovima. Ženska kratka rokerica može se nositi na dnevni, poslovni i party look. Isto tako i kožna klasika, ali i kožni kaput. Modni stručnjaci vole ih nazivati bezvremenska modna investicija. Danas je kožna jakna dostupna svima te ih možete naći u svim krojevima i bojama, za svaki ukus i svaki džep. Možete kreirati čak i svoju jaknu iz snova ili rekreirati neku koju ste vidjeli na filmu. Jaknu kako želite možete dobiti po sasvim uobičajenim cijenama kožnih jakni, a bit će šivana od najkvalitetnije talijanske kože i gotova za čak 7 dana. Ili možda imate staru jaknu u ormaru koju želite prepraviti, promijeniti zatvarač, podstavu, suziti, proširiti ili uskratiti. Ipak, kako se radi o modnoj investiciji, preporučamo vam da se posavjetujete sa stručnjacima za kožu. Savjet potražite u salonu s 25 godina radnog iskustva, specijaliziranom samo za kožnu odjeću, koji uz sve nudi i veliki broj popravaka. Jedini u Hrvatskoj koji rade kožne jakne upravo po vašim željama su Leather Republic. Savska cesta 95, Zagreb.